Dobra vam večer. Evo, ja se nalazim u gradskom parku u Otočcu. Evo, opet je počeo snijeg padat prije nekih možda sat vremena. Idemo malo džir kroz Otočac napraviti. A park je ove godine stvarno predivno uređen. Evo sad za ove blagdane u ovoj sjenici su bili i nastupi rock bendova, tamburaša. U ovim kućicama su domaći OPG-ovi izlagali svoje proizvode. Evo ovdje je to naše klizalište. Evo tu je klizalište. Stvarno je jako dobro posjećeno. Idemo sad malo gore do grada. Ovdje preko puta mene se nalazi zgrada pošte. A ovo je gradska tržnica tu. Tu bude srijedom sajam. Evo, nalazim se sad u samom centru grada Otočca. Stariji otočani će se sjećati da je sad ovdje preko puta mene nekad bila robna kuća. Sad su tu gore stanovi, dole su lokali. Evo je baš kao neki centar. Ova žuta zgrada je zgrada Gradskog pučkog otvorenog učilišta, popularno zvano sveučilište. Evo pogled sa brda, popularno zvanog brda u Otočcu. Ovdje je zgrada stara, nekad bila zgrada pukovnije u Austro-Ugarskoj. Baš se pruža lijep pogled na park. Evo preko puta je pravoslavna crkva. Evo i zgrada. Evo ja se nalazim odmah tik uz osnovnu školu. Evo ovo tu što se vidi ravno. Evo na svjetlu se gore baš vidi kako pada, malo pojačava. Evo sad idem prema Donjem gradu. Evo ovo je tu stari most za Donji grad. Ove godine je baš most isto lijepo uređen. Evo okra, baš je okićen fino. Evo ovo je početak Donjeg grada. Ovo je stvarno jako stara zgrada. Čak se da naći na fotografijama od prije 100 i više godina. Još u doba Austro-Ugarske izgrađena.
Ovdje preko puta je teretana. Evo još neko i sad trenira malo kasnije na večer. Bolje će spavat. Mi idemo malo dalje. Idemo sad ovdje do raskrsnice u Donjem gradu. Evo, ovdje je nekad bio i foto Lili, ko se sjeća, kod Lilice se tu fotografiralo. I kod njenog pokojnog oca Fabijana Smolčića. Tu je bila fotografska radnja. Tu su nekad i vrata bila. Evo ga, raskrsnica u Donjem gradu. Ja ću sad pomalo ići kući, eto želim svima laku noć i pozdrav iz Otočca.